Dobro večer, dragi ljudi. Moje ime je Elvira. Ja sam savjetnica za poslovni i osobni razvoj u Filaxu. Hvala vam što ste na mom kanalu i hvala na lijepom druženju u našem dvorištu. Danas ću govoriti o tome kako nam prebacuju krivnju u toksičnim odnosima i kako ta krivnja kod nas, ako se ne izrazi, ako ne pokažemo da nam je teško i ako netko ne razumije našu bol, prelazi u nešto puno gore, a to su često neke fizičke bolesti, kao i neka stanja u kojima se psihički loše osjećamo. Dakle, ljudi koji su uzeli ulogu nekog toksičnog ili prijatelja ili partnera ili nije bitno člana obitelji, vrlo često nemaju mogućnost da osjete našu bol i onda često nam govore sama si si kriva, opet nešto izmišljaš, tebi nikad ništa ne valja, ti u tome pretjeruješ, namjerno mene maltretiraš, zato što oni uopće ne razumiju da netko s druge strane ima neku teškoću, ima neko stanje koje želi podijeliti s drugom osobom. Kada vi imate posla s toksičnim partnerom ili nekom drugom osobom, oni vam ne razumiju što vi njima hoćete reći, jer oni ne razumiju tuđe emocije. Nemaju mogućnost, odnosno empatiju da se poistovijete s tim. Onda imate primjer, evo jedan iz prakse, da žena upravo, dakle prije ne znam ni ja, nekoliko dana, doživjela je spontani pobačaj i osjeća se jako loše. Naravno, tu je i tuga zbog izgubljenog djeteta. Tu je i nekakav osjećaj vezan za zdravstveno stanje i nekakve procedure medicinske koje su s tim povezane. Tu je i nekakav osjećaj besmisla nakon toga i svašta nešto što je povezano s jednim takvim događajem u životu žene. Naravno da takav događaj pogađa i partnera, jer ako očekuješ dijete pa se tako nešto dogodi, naravno da je to velika bol i gubitak. Međutim, žena to proživljava i fizički, dakle kroz te nekakve fizičke procese koji se trebaju dogoditi i to dijete, odnosno sve ono što je povezano s tim, treba izaći van, dakle žena mora taj dio dakle, svog tijela u konačnici u potpunosti izbaciti, što zahtjeva neke medicinske ili zahvate ili procedure. I žena tu prolazi kroz više različiti boli, od te psihičke boli, emocionalne, ali naravno i te fizičke boli i neugodnosti koju proživljava. I takva žena zna, i točno primjer jedan o kojem govorim, je da se želi obratiti tom svom partneru, reći teško mi je, da ima i razumijevanja, sada mi je najgora situacija u životu, osjećam se teško, a partner kaže šta ti mene napadaš, šta ti hoćeš od mene, nisam ti ja kriv zbog toga, ili ti namjerno mene hoćeš izluditi i pokazati da sam ja kriv kako bi se ja loše osjećao. Uopće ne uzimajući obzir da je ta žena tužna, uopće ne uzimajući obzir kroz što sve je prošla, konkretne bolove kroz koje je prošla. I konkretno taj nekakav osjećaj koji svako ko je to doživio zna kakav je to osjećaj. Njega ne zanima, on ne želi da ona njega s tim smara i zamara i da on zbog toga ima neke nelagode u svom životu i svom danu. I onda ona tražeći razumijevanje od njega počne plakati i traži od njega odgovor na njenu bol, u smislu samo da se to podijeli, nikakvo rješenje, jer zna se da u takvoj situaciji se ne može nikom drugi dati to olakšanje, jednostavno želite podijeliti to s nekima s kim ćete ako nećete s partnerom, onda partner kaže, jel dakle nemoj me opterećivati s tim, meni je puno gore nego tebi jer ti to nisi ni doživjela baš ozbiljno, tebe to ni ne zanima, ti to uopće nisi s tim se saživjela, meni je puno gore nego tebi. Dakle, ne samo da je toj osobi kao teško, nego zapravo ta osoba je kriva zato što nije razumjela partnera kojem je puno gore nego njoj i onda još joj nabija osjećaj krivnje kako ona nije u svemu tome imala razumijevanja za njegovu bol. Jer eto, on je tu važniji, jel, nego žena. Ne kažem ja, jedan i partner tu, jedan i drugi partneri, muško i žensko, tu prolaze kroz tešku bol i stres,
Ali kad to se dogodi gdje žena i fizički prošla kroz određene procedure i osjeća se jako loše, iscrpljeno, izgubila je, ne znam, puno krvi i tako svašta nešto, e onda se očekuje razumijevanje. A taj isti partner pokupi se, ode sa svojim dečkima, ostavi tu istu ženu koja krvari kod kuće da bi negdje se provodio, jer on tako rješava se stresa. Znači on tako lakše mu je da to preživi. A to što je žena sama, kaže pa šta ima veze, ja sam sam kad odem. I to je odgovor. Eto, to su vam ljudi toksični koji nemaju mogućnost da shvate i osjete tuđu bol. Nemate što takvim ljudima objašnjavati. Oni jednostavno kažu svojim ponašanjem sve. I nemojte pokušavati milijardu puta, jer ako ste tako nešto teško doživjeli, onda znajte da takvi ljudi neće imati podršku za vas nikada, ni kad vam se dogode neke druge stvari. Po čemu ćete znati? Oni vam uvijek rade stresove dodatne, kada imate neke druge teške događaje u životu i neke promjene. Pa na primjer, kad je riječ o smrti u obitelji, neće biti uz vas kada vi tugujete, kad vam je najgore, onda vam rade scene druge prirode, jer ste vi u tuzi, oni jedva čekaju da vama loše, pa da vam još nešto nabace na vaša leđa, da vas još nekako dodatno dokrajiće, pa će raditi dodatne scene kad budete trudni ili kod poroda, prije poroda. Prije važnog događaja, prije nego što ćete diplomirati, magistrirati, doktorirati, nije bitno, završiti neki tečaj, nije važno. Kad vi imate neke važne događaje i promjene, oni vam još više zagorčaju život. Dalje, ako izgubite posao, ne daj Bože, pa vam kažu pa nisi ni sposobna, pa normalno je, ko bi tebe trpio, sad ćeš biti tu još meni na leđima, ono na grbači, ko će te sad trpiti bez posla, kad ćeš naći posao, ono, i mogu vam svašta, mogu vas vrijeđati i govoriti vam grozne stvari, još vas kriviti, a možda vi uopće niste krivi što ste izgubili posao. Pa šta i da jeste, ali partner je tu ili partnerica da vam pomogne da prođete kroz to stanje kako god da je, jer to valjda za to služe partnerstvo. Za to služe i obiteljski odnosi da zajednički nešto lakše progurate. Ne mora biti samo u partnerstvu, kao što rekao, mogu biti prijatelji, mogu biti naravno i poslovni kolege ako su takve relacije. Naravno, bolest vam isto veliki znak. Ako partner vas ili partnerica ignorira dok ste bolesni, ne želi vam ono pomoći ni u čemu, vi ležite, a niko vam nema dodati čaj, nekakvu juhu, varivo, nešto da vam pomogne, da vam olakša, pričuva djecu, što možemo reći o takvim ljudima? Ako vam oni naprave zagorčaju život još više u takvim situacijama, onda znajte s kim imate posla. Isto tako, ako imate neke promjene u financijama, ako ste izgubili neki novac ili vam se dogodila neka nesreća, neka nepogoda, isto ćete znati kakvi su to ljudi, jer oni samo vrijebaju da je vama loše, pa da onda oni pokažu još tu svoju tamniju stranu. Pisala mi jedna draga dama, pa bi se samo malo nadovezala za to prebacivanje krivnje kod tih toksičnih ljudi. Riječ je konkretno, ona mi je dala dopuštenje da taj primjer iskoristim, naravno neću detalje govoriti, a riječ je o posuđivanju novca među prijateljima. I tako, imala sam priliku pročitati te poruke koje su međusobno išle između te dvije strane, konkretno jedne dame koja je posudila svojoj prijateljici prije jako puno godina jednu popriličnu svotu novca i ta to godinama nije vratila. Odnosno, vratila je djelomično i onda je prestala slati, čak nije slala ni u nekakvim manjim iznosima, jednostavno nije reagirala. I onda što je interesantno, ta osoba koja je posudila novac i koja ne reagira, prebacuje krivnju na osobu koja je posudila u smislu da uništava prijateljstvo radi bezvrijednog novca, radi nekakvih tamo papira, radi tamo nekakvih stvari koje ono njoj nikad nisu bile bitne. Ona da ima, ona bi dala, ali eto nema, ali da Bog da ona imala pa će ona dati, razumijete? Napada ženu koja je posudila novac i na nju prebacuje krivnju zato što ova u nekom trenutku traži da joj to bude vraćeno, a ova dok naravno se ova nije ni obratila, ona nije ništa ni rješavala. I dakle, ko je kriv? Ta koja traži. Mislim, kako ona se uopće osuđuje? Ali ova će nju vratiti, nije nikakav problem, ali odvratna je što uopće to pita i sada kad pita pokazala je svoje pravo lice. Dakle, to su vam takvi komentari. Dakle, one prebacuju krivnju za svoja nedjela, za svoje propuste, za svoju bezosjećajnost, za svoje bezobrazluke, za svoje drame. E pa ljudi moji, onda znate da je to toksično i znajte kad vam takvi ljudi prebacuju krivnju, da znate ono kako se to zove i ko su oni i s kim vi imate posla.
ne dopustite da vas ljudi maltretiraju na taj način. Naravno, oni će pokušati, ali vaše je da se pobrinete za svoje reakcije. Dakle, da se pobrinete da izbacite taj osjećaj krivnje, taj osjećaj grižnje, savjesti i srama koje vam oni nameću i gradite svoje samopoštovanje. Evo, mi smo baš danas na webinaru Moćna ja govorili o tom samopoštovanju i osjećaju srama. I sutra ćemo i preksutra, jer taj webinar traje 3 dana. A isto tako s ljudima radim na tu temu i na individualnim online konzultacijama, i konkretno vezano za to je jedna moja nova tehnika koja će uskoro izaći, a i uskoro se vidimo, naravno, ko je od vas u Zagrebu ili planira doći do Zagreba, bit će i novi ured, pa ću uskoro podijeliti informacije s vama. A ako imate problema sa samopoštovanjem vezano za zapošljavanje ili gradnju vlastitog biznisa, odnosno ako imate problema u osobnom brandiranju i samopromociji, a onda imamo ovu Akademiju za osobno brandiranje i sve informacije o tome ću staviti u opisu ovog videa, pa se nadam da se vidimo na Akademiji, a i naravno na individualnim online konzultacijama. Hvala vam puno što ste tu, hvala vam puno na vašim primjerima koje mi pišete i koje sam uključila u ovaj video. Nadam se da to mnogim drugima koristi. Molim vas, napišite svoje iskustvo kad su vas krivili za nešto što nikakve veze nije imalo s vama ili gdje vi sigurno niste bili krivi, kako su prebacivali svoje terete i kako nisu imali mogućnosti da shvate vašu bol. Uvijek je to ljekovito. Hvala vam puno što ste tu, hvala vam puno na pretplatama, pregledima i ako ovo s nekim podijelite kome može biti korisno. Hvala vam puno i uživajte u večeri. Pozdrav!